Dragi gledatelji, dragi slušatelji, dobrodošli u podcast Stava Intervencija. Danas smo u Vijeću Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba pred nešto što bi mogli nazvati sudbonosnim događajem za Bošnjake u Hrvatskoj. Parlamentarni izbori. Nakon osam godina Bošnjaci bi napokon mogli imati svog saborskog zastupnika, a mi razgovaramo sa čovjekom koji je uspio naoko nemoguće ujediniti bošnjake. Naime sve bošnjačke udruge odnosno udruženja sva bošnjačka vijeća podržavaju jednog kandidata. Za sada je samo jedan kandidat, ne znači da će ih biti više. S nama je danas mladi magistar političkih nauka 1996. godište Armin Hođić. Dobrodošao Armine. Kako si uspio ujediniti bošnjake? Činilo se nemoguće to do nedavno. Prije svega hvala vam na pozivu da budem gost vašeg podcasta i da mi date prigodu da upoznam bosansku hercevačku javnost sa prigodama ovdje u, Hrvatskoj i u gradu Zajrebu. Dakle, rekao bi da ovo ujedinjenje koje se dogodilo naravno nije samo moja zasluga, je postojali su određeni trendovi koji su utjecali na to da je bilo ili ujedinjenje ili politički nestanak. Jeli? Devet godina Bošnjaka nema u Hrvatskom saboru, iako su druga najbrojnija nacionalna manjina u Hrvatskoj, iako smo u tri mandata od 2003. do 2015. imali svog predstavnika u Hrvatskom saboru i posebno uzimajući obzir aktualne bilateralne odnose među dviju država Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, stvorili su se preduvjeti e, da se napravi jedan ovakav dogovor. Međutim, ono što je tu naravno bilo ključno je bio rad, posebno rad na terenu, i mnogobrojna beskrajna uh, objašnjavanja i razgovori zašto bi nešto trebalo odnosno zašto nešto Čekaj, ne bi trebalo sam, ja moram prekinu. znači uh, bošnjacima u hrvatskoj uh, saborski zastup, saborska zastupnica za bošnjake u hrvatskoj je banka ermina prljaskaj međutim da ne, da ne dođe do zabune dakle nije riječ o uh, makar to u demokraciji ne bi trebalo biti važno i tako dalje ali nije riječ o, o ženi muslimanske vjeroispovijesti nego katolkinji jer to često zbunjuje ljude uh, s obzirom na u biti dobre odnose albanaca i bošnjaka u zagrebačkoj džami jel tako pa da. ali albanci muslimani imaju za ove izbore svoga kandidata da tako je međutim mi smo u potpunosti fokusirani isključivo na svoju zajednicu uh, naše prijatelji Albanci, s njima surađujemo i koordiniramo naše e, kulturne događaje, međutim da kako da će se oni okrenuti svojim kandidatima i pokušati ponovno pronaći put do Hrvatskog sabora, međutim kao što sam već rekao, mi se isključivo fokusiramo na sebe i na svoju zajednicu, uzmejući obzir da nas protekli devet godina nije bilo u saboru e, i evo protekli nekoliko mjeseci maksimalno radimo na tome da se naš autentični predstavnik vrati u Hrvatski sabor, koji će biti ne samo predstavnik bošnjačke nacionalne manjine, već predstavnik ostale četiri nacionalne manjine. je to realno? Da li, pazi, realno. Znači, ti bi trebao predstavljati bošnjake, crnogorce, makedonce, albance i slovence. To, da li je to realno? Da li, mislim, jer kaže se ja ću predstavljati druge svi to kažu. Kako ti to misliš napraviti? Ti si od nedavno ono što je jako bitno da, da kažemo gledatelj ti si nedavno i predsjednik uh, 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 Ureda za nacionalne manjine Grada Zagreba, nacionalnih manjina, koordinacija jeste da. To. Dakle nemoguće je predstavljati uh, ostale četak nacionalne manjine kao svoju matičnu nacionalnu manjinu. Ali dakle postoji mehanizam da se obrati pažnja i na ostale nacionalne manjine i pomogne im se u stvarima u kojima se to može. Primjerice, zašto bi meni kao eventualnom saborskom zastupniku i predstavniku tih manjina bio problem jednom mjesečno sazvat predstavnike njihovih udruženja, sjest njima za isti stol i pitati koje su njihove aktivnosti, koji su njihovi planovi, koji su njihovi problemi. Primjer radi, to se nikad nije dogodilo u proteklih devet godina da je to aktualna zastupnica napravila s nama, s ostale četiri nacionalne manjine koja ne predstavlja. Mislim da je to neki minimum koji, koja je moja obaveza kao predstavnika tih nacionalnih manjina sve ono što napravim više od toga naravno da može biti samo bonus ali ne mogu negirati činjenicu da sam predstavnik i tih nacionalnih manjina a posebno ne želim raditi neću raditi ono što se radilo u proteklih devet godina a to je da su se dijelile te druge nacionalne manjine kroz kadroviranje u savjetu za nacionalne manjine kroz financiranje kulturnih potreba udruga i tako dalje to ne smije biti politizirano Dakle, mora postojati određeni sistem izvrsnosti i naravno da ja kao predstavnik tih pet nacionalnih manjina moram predstavljati svih pet, a to što sam ja pripadnik bošnjačke nacionalne manjine, naravno da me dovodi u situaciju da ponajviše zastupam interese te nacionalne manjine. Ali koliko vidim nema konfrontacije sa uh, Erminom Lekaj Paljaskaj, izbjegavaš li to ili jednostavno ti to nije bitno? A oko čega bi se konfrontirali kada ona uopće ništa ni ne radi? Da li ima konfrontacija uh, uh, unutar Bošnjaka? Ne. Uh, bile su priče kao da neka vrsta straha se pojavljuje kod Bošnjaka. Šta ako se pojavi još jedan kandidat? Za sad ga nema na, na, eto koliko je? Mjesec dana do izbora, jel? Tačno mjesec dana. 24 dana. Yes, 24 dana do izbora. Uh, <clears throat> nema još uh, drugog kandidata Bošničkog, Jedinici si Bošnički kandidat. Kao da među Bošnjacima postoji neki strah. Šta ako se pojavi još jedan kandidat? Hajde da to u dvije minute pokušam demistificirati. To sam jučer na na preskonferenciji o tome govorio. Dakle, bošnjaci imaju strah od pojave više kandidata. Opravdan strah, koji je 2015., 2016. i 2020. doveo do toga da su bošnjaci izgubili svoje mjesto u Hrvatskom saboru. U sva tri slučaja, jedan dio tih bošnjačkih kandidata je isplovio u zadnjih 20 dana nemojte sumnja da će se to dogoditi ovaj put. Ko su ti kandidati koji isplove u zadnjih 20 dana? Ljudi koji nemaju nikakvog dodira s niti jednom bošnjačkom organizacijom, koji nisu radili apsolutno ništa u protekle četiri godine s bošnjacima, koji niti ne znaju potrebe, probleme, stanje bošnjaka, ali je nečiji politički interes s druge strane da se oni kandidiraju. To je pravilo. To se svaki put tako... To se događalo i kad smo mi pobjeđivali e, na izborima, 2011. recimo, pa i 2007. Ali mi to tad nismo percipirali jer smo prolazili u Hrvatski sabor pa nam je bilo svejedno što su se takvi ljudi pojavljivali. Lokalni politički moćnici, velike političke stranke imaju svoje interese. I stalo im je da u ovoj izbornoj jedinci također bude netko koji je možda bliži njima. I to je vrlo važno za naglasiti. Ali, mi sad imamo jednu potpunost i drugačiju situaciju. Ja sam jučer rekao, postoje ljudi koji hodaju okolo protekli 20 dana od kad je raspušten Hrvatski sabor i traže kandidata. Doslovno ga traže. I sad, rekao sam sljedeće, vi koji to radite, džabe krećite, zato što taj film četvrti put nećete gledat. Ja sam protekle četiri godine radio, da ne bih sad ovih 20 dana se morao trest, hoće li se pojaviti nekakav kandidat ili neće. Ja sam prvi rekao da me uopće ne zanima da li će se pojaviti jer sam siguran u ono što mi trenutno imamo. A znate šta imamo? Od devet županijskih vijeća bošnjačke nacionalne manje, koji se biraju na izborima koji imaju izborni legitimitet svih devet podržava našu kandidaturu. Od deset gradskih, od deset općinskih vijeća, svih deset podržava. Od šesnaest gradskih svih šesnaest podržava i od pedeset jedan Pazite, od 51 aktivne bošnjačke organizacije u Hrvatskoj, 50 ih podržava našu kandidaturu. I zašto da se mi plašimo bilo kako kandidat? da je praktički do, do, već, već je došlo do, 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 do ujedinjenja i ovog slogana bošnjaci zajedno u onom trenutku kad se pokazalo dakle, da godine nose mudrost. Jer dva mlada čovjeka, ti i Bermin Meškić, ste postigli neku vrstu, ja, ne mogu čak reći dogovore, dogovor je ono nego nužne jedne nužnog jednog zajedništva da bi uopće došlo, do, došlo do, ovoga. Kako ide to sa, sa, Berminom? Pa dakle, meni je teško ljudima prikazati naš odnos, zato što mi u u 99% stvari imamo iste poglede. Znači, ti Bermin ste na prošlim izborima zbog, zbog javnosti bili protoko, jedan drugome mi smo u principu doveli do, najviše do polarizacije biračkog tijela, jer Uh, praviški u nekom odmjer, omjeru 55-45 smo uzeli te uh, glasove, međutim sad smo zajedno, djelujemo zajedno. Uh, Sazrilo je vrijeme da, da to tako bude, možda prije četiri godine i to nije bilo realno i moguće, možda smo i mi uh, bili drugačiji pa nismo bili dorasli u tom momentu, ali danas su se sve stvari posložile. Ono što je vrlo važno, nije to samo dogovor mene i Dermina, dakle nije sad nas ojca, smo nešto sjeli dogovorili, hajmo mi sad. Ne! dakle naš dogovor prate sve ove koje sam prethodno naveo bošnjačke organizacije vijeća sve što iole znači kod bošnjaka prati ovaj dogovor od gunje do poreča od zagreba do dubrovnika dakle bez iznimke i vi kad dođete dakle kad vidite gdje se ti ljudi okupljaju kakve su to poruke dakle probudila se nada ono što je bilo najteže napraviti probudila se nada kod ljudi da možemo e, dobro to je ključno znači dvije osobe koje su bile na terenu suprostavljene, uh, naša su zajednički jezik. I to je bila poruka terenu da se može. Da tako? I tu je prostrujalo, dakle, prostrujalo je zrakom jedna pozitivna, pozitivna energija zajedništva. Navešću vam primjerom. Zamislite sad ovo. Da, da pokušam javnosti prikazati, dakle, koliko je efekt ovog dogovora. Zamislite da HDZ i SDP u Hrvatskoj naprave zajedničku koaliciju. Idu zajedno na izbor. I sad, vi im dođete, spasaj, I sad vi dođete i mene pitate a šta ako se kandidira recimo IDS ili HDSSB? Šta će biti? Da li će HDZ i SDP ne Razumijete? Dakle, uh, ovdje je poanta koliko će ljudi izaći na izbor. Jer više nije bitka niti između Armina i Bermina, niti, niti sam ja kao Armin Ođić u ovoj priči bitan. Ja sam pojedinac, jedan od mnogih. Bitni su bošnjaci. Dakle, bitna je naša zajednica. Danas sam ja, sutra će biti netko drugi. u potpunosti ne važno. Mi smo prokrenuli jedan trend koji protekli 20 godina prati bošnjaki, a to je da, u Hrvatskoj, da su razjedinjeni, podijeljeni, da se nema s kim razgovarat, da su zavađeni, da se s njima ništa ne može dogovoriti. Mi smo to sad sve preokrenuli. Pogledajte hrvatske medije, šta pišu o nama. Kako nas drugi ljudi sad promatraju. Dakle, ono što mogu potvrditi ja kao nekadašnji ovo, aktivist bošnjačke zajednice kroz kulturu u Hrvatskoj dakle da mi smo jako teško probijali onu barijeru a, mainstream medija. Bez obzira dakle, što su nam projekti bili a, ne postoji manjinska kultura, jel Ljudi s kojima, bošnjački umjetnici, književnici s kojima smo radili su dio hrvatske kulture, antologijski dio hrvatske kulture. Međutim, jako teško smo dopirali u javnost, a ti si tu barijeru na jedan nevjerojatan način probio. Jel? To govori da imaš političke sposobnosti, naravno, ali ovaj, otvorio, si, otvorio si jedan potpuno novi prostor potpuno novi prostor i dobro radiš to sa, sa, sa medijima. Čovjek bi rekao da si PR. <laughs> A ne, gledajte, stvar je da, da, moraš biti aktualan. Dakle, moraš pratiti trendove. Ne, ne, može politika biti, ja sjedem, otkucam pri općenju o događaju koji se dogodio prije sedam dana, objavim ga na web stranici sedam dana posle i očekujem sad će to svi prenijeti. Samo mene čekaju. Naravno da ne. Koliko sam ja stvari napravio, uopće nisu bile popraćene. Ali u godinu dana sigurno ću nabrat pet koje su bili tekako popraćene. Evo primjerice prva kandidatura na ovim izborima. Za ljude koji ne znaju, dakle, Bošnjaci su prvi u Hrvatskoj predali kandidaturu za Hrvatski sav. E sad vidite ovo. To su popratili apsolutno svi mediji u Hrvatskoj. To je bila udarna vijest, na vijestima. RTL, Nova TV, N1, HRT, radio. Dakle, mi nismo uložili niti jedan cent u oglašavanje. A dobili smo efekt kao da smo uložili 100.000 eura. I više od toga. Jer sa 100.000 eura ne bi moglo dobiti da, da novinar nas u tom kontekstu spominje. I jučer kad smo imali pres konferenciju, onda ponovno je bila objavana u medijima. E, oni koji su prvi predali kandidaturu najavljuju što će raditi u Raskom saboru. Dakle, to je taj efekt, ali to morate imati kontinuitet u radu. Ne možete se pojaviti s neba pa u rebra pa reći, evo sam stigo, ja ću predstavljati bošnjake samo svi tebe čekamo. Ne, pa obično se pojavi, dakle, to znamo iz priješnjih ciklusa, zadnjih tih 20 dana pred izbore pojavi se ti bošnički padobranci. Skupe neki sto glasova na brzinu i onda se pojave misle da će dobiti, da će dobiti, da će dobiti. Samo što ovaj put neće ni toliko skupiti, to je poanta priča. Da, jer jesi poklopio teren, jel? Pa ne, gledajte, nije, nije tu sad stvar samo matematike, iako su izbori većinom matematika. Stvar je ozrađe, atmosfere. Ljudi će ih shvatit kao nekoga koji kvare tu atmosferu, jel? Pa ne samo atmosferu koji... Ka, dakle, kada vam, kada vam ovo kažem, pa to zvuči nadrealno. To zvuči nemoguće. Da je, da je devet od devet županijskih vijeća u ovom. Da je šestnaest gradskih vijeća i de, koji se biraju na izborima. Znači, bira, uvijek postoji nekakav, da tako kažem, lokalni, po navodnicima moćni, ko, koji oponira to je nekakvoj nacionalnoj policiji, on ima nešto svoje. Ne, ovaj put ni toga čak nema. Znači, ne možete ni to naći. Dakle, pojava bilo koga drugog, nama, od onoga što mi trenutno imamo. Zamislite, sad imamo tu tortu na stolu i sad se pojavljuje neko drugi. On ne može niti prstom uzeti šlag sa te torte. Zato što ona ostaje u cijelosti takva kakva jest. E, znaš šta me ovaj, nasikiralo? Zapravo, osjeti sam jednu stravičnu nepravdu bio sam jučer sa jednim ovaj, bošnjakom, kaže, ovaj, tvoja knjiga izašla je prošle godine, zove se Naš put. Meni kaže, taj bošnjak, kaže, znaš, Armin Hođić nije naš. Ja je rekao, je li stvarno nije naš? Evo, Armin Hođić iz gradačica nije naš. Da kaže, ne, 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 nije naš zato što je iz predgrađa Zagreba. Naime, Armin je iz, ti si iz, iz, radničke porodice i nekima smeta što si iz predgrađa Zagreba. I smatraju ti bošnjaci, snobovi, mogu ih tako slobodno nazvat u Zagrebu, da postoje neki bošnjaci starosjedioci u Hrvatskoj i neke novo pridošlice ovaj, u, u Hrvatskoj. Ti si rođen u Hrvatskoj. Međutim, ta vrsta jednog ne znam kako bi to nazvao, to sizam, šta je to uopće, kako, kako, bi to uopće nazvalo. Ja vjerujem da se ti suočio s tim i da su do tebe došle te glasine da navodno neko manje vrijedi od nekih drugih ovdje u, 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 u Hrvatskoj. Pa ne znam s kime si razgovarao, mogu pretpostaviti da je taj netko s kim si razgovarao, vjerojatno bio kandidat na manjinskim izborima za ovo vijeću u kojem mi sad sjedimo prošle godine, jel? Evo tu to proizlazi. Dakle, uvijek ad hominem napadi e, i diskvalifikacije ove vrste sad koje si ti naveo su izraz kompleks. Dakle, ako ja tebe kao sugovornika pokušavam diskvalificirati na temelju tvog izgleda, podrijetla, obrazovanja, bilo čega tome sličnog, ja pokazujem svoj vlastiti kompleks od tebe. Jer ne mogu drugačije pokazati da sam bolji od tebe ne mogu dijelima pokazati da sam bolji od tebe. To što smo mi na proteklim izborima do vijeća dobili 25 od 25 mandata. Ko je kriv tome? To što sam ja iz puteva. To je, to je krivica. Dakle, to je samo izla, izraz nemoći, frustracije, bijesa koji se ne zna kanalizirati na najbolji mogući način. Tebe ne opisuje to što si iz Kozara puta ili bilo kojeg drugog puta tebe opisuje tvoje obrazovanje, jel tako, opisuje te ovaj, ono što si postigao. Naša dijela nas opisuje. I tako je, to, to hoću reći. Ja postoje ljudi koji ne moraju biti visoko obrazovani, ali koji mogu puno doprinijeti zajednici. I to je najmanje važno. Ja uvijek kažem svima, neki dan su ovdje bili E, polaznici e, islamske gimnazije htjeli su ovaj, da se sastavno sa mnom po odnom nezavisnosti, postavilo su me jako puno pitanja, zato što sam ja bivši učenik islamske gimnazije, pa im je to bilo zanimljivo. Ono što sam im tada rekao, nemojte nikoga slušati e, preferencije svojih roditelja, prijatelja, šta bi oni htjeli da vi budete u životu. Budite ono što vi želite biti, nema pogrešnog zanimanja. Da li ste veterinar, tesar, zidar, odvjetnik, doktor, policajac, nebitno je. Ali, kad izaberete da budete to što želite biti, onda budite najbolji u svom poslu. Budite najbolji zidar, najbolji odvjetnik, najbolji doktor medicine. To je poanta priča. Znači, težite neku izvrsnost. No, nemojte se povoditi ime što, nek, što drugi žele da vas srstaju u nekakvu kutiju. I to je ovaj pokušaj da se, da se profil bošnjačkog pod navodnicima lidera u Hrvatskoj, presnika vijeća, kandidata za da sabor, da imamo sad tu na listu papira kriterija. Pa kažemo, on mora biti ekonomist. Baba mu mora biti efendija. Mama mu mora biti profesorca engleskog jeska. Evo, to su kriteriji koje mi želimo da naš predsjednik vijeća ima. Razumijete me? To, to je ta paradigma. A s druge strane, o bošnjacima, rad za bošnjake u proteklih deset godina, je vaz i kahva u maloj sali u restoranu za Erbačkoj džami. To je sve o o kako oni brinu i rade o bošnjacima. Dakle, ova priča, o gdje smo mi danas, ne bi bilo da mi protekli osam godina mukotrpno ne radimo na terenu, da ljudima ne objašnjavamo. Pa dakle, bošnjaci su ovdje najizloženiji procesu asimilacije. Mi ne možemo imat suport naše matične države zato što je tamo situacija kakva jeste. Mi imamo slične jezike. Mi, na kraju krajeva geografski tu živimo blizu. Nije to kao Česi, recimo, koji je došli iz Češke, pa je drugačiji jezik, pa je drugačija kultura, pa je sve drugačije ili Rusi, ili Italijani, ili Albanci. Dakle, mi smo izloženi I s tim ljudima mora se raditi. Mora im se objašnjavati zašto je nešto treba, zašto nešto ne treba. Mora se biti u kontaktu s njima. I ti ljudi moraju osjetiti da njihova zajednica brine o njima. Vidi, tvoja priča je, dakle, ono što često vidimo širom dijaspore kod uspješnih naših ljudi. Roditelja koji su došli, koji su bili radnici, ulagali u svoju djecu, nisu ulagali u sebe i u svoje užitke, nego u svoju djecu, školovali ih, oni su završili fakultete i uspjeli su. I umjesto da se s time ponosimo, jer, jer pazi, postoji jedna očito uh, stotinu godina građanske elite, možemo tako reći u, u Zagrebu, međutim većina bošnjaka u Hrvatskoj je upravo ta ja, radnička, radnička populacija. I dobar dio te radničke populacije, poput tvojih roditelja, se trudio i trudio da obrazuje svoju djecu, da oni odu dalje, dalje od njih. To je jedna lijepa priča. Ja vidim to kao tvoju prednost, a ne kao tvoj, recimo, nedostatak. Ma ja. ne, ja se uopće ne zamaram s time, posebno ja uvijek kažem da ljude razlikujem samo po dijelima. Dakle, svaki čovjek je za mene jednak, dok ne počne svojim djelima pokaziva da je manje ili više vrijedan. Tako je i u ovoj priči zašto je ovaj sastav vijeća, koji je trenutno najbolji do sada? To što je heterogen. Mi tu nemamo 20 akademika, ali imamo 20 akademika. Pa ovo vijeće ne bi moglo napraviti jedan jedini program. Jer se ti 20 akademika ne mogu dogovoriti ni oko čega. Nemamo niti 20 zidara. Vidi, ali ne predstavljaju akademike, nego predstavljaju širu, ja govorim, širi spektar tako jednog... je, ali ja govorim o profilu ljudi. Dakle, sastav vijeća mora biti odraz našeg naroda koji živi u određenom području. Da bi mogao biti reprezentativan. Dakle, ne možemo 20 istih profila ljudi staviti u vijeće i očekivati da će to super funkcionirati. Dakle, Moraš imati akademika iz Idara, to, to hoćeš Tako je. Da bi, da bi se postigla ta, taj stepen heterogenosti i da bi se polučio efekt koji bi se trebao polučiti. Kako ti komentiraš ove uh, zadnje događaje na hrvatskoj političkoj sceni? izlazak Milanovića iz Pantovčaka u poziciju kandidata za premijera, vraćanje u okvir SDP-a. Opično su bošnjaci bili skloni lijevim strankama, odnosno SDP-u koji je, jel, um, mogli bi reći, uh, multikulturalni, uvijek bio određen više prema nečemu što zovemo multikultura, od onoga što je to HDZ. Međutim, mi vidimo sada u ovom trenutku da je Milanović promijenio te odnose. Ti si često i, polemizirao s njim. Ja ne bih rekao, to mi ovako, ja osjećaj unutarnji govori, da bi bošnjaci mogli na ovim izborima glasati za SDP. Da bi ovog puta zaista se moglo desiti, da su razočarani u, na kraju krajeva politike jednog Milanovića, koji je otišao desnije od HDZ-a, Uh, i grublje u odnosu svom prema Bosni i Hercegovini nego HDZ, uh, da bi mogli glasati za svoju napokon bošnjačku listu u 12. izbornoj jedinici? Pa prije svega moramo reći da bošnjaci glasanjem protekli 20 godina uh, od donošenja da tako kažem, ustavnog zakona pravima nacionalne manjina, glasanjem za bilo koju stranku na općoj listi nisu dobili apsolutno ništa. Dakle, nikada u hrvatskoj vladi niti jedan član, bio ministar ili niže pomoćnik ministra, državni tajnik, nije bio Bošnjak. Čovjek koji se tako samo identificira. Bili su i Hrvati islamske roispovijesti, ali naravno da to ne računamo, jer oni su pripadnici naše zajednice i takvima se ne osjećaju, to je njihovo pravo, da se odmah razumijemo. I sad, recimo da pitate deset Bošnjaka, bili htjeli da u idućoj vladi Republike Hrvatske sjedi Bošnjak? Opet kažem, da li na mjestu ministra, pomoćnika, njih deset bi reklo bi. Mogu da bi, voljeli bismo to vidjeti. I sad se postavlja pitanje, da li se do toga dolazi tako što ćemo glasati za HDZ, SDP, možemo domovinski pokret bilo koju stranku, bez iznimke, i da li bi oni to već onda i napravili da su htjeli? Naravno da bi, ali nisu to htjeli napraviti. Niti bi napravili da i na ovim izborima damo svoj glas. Kada bi svi bošnjaci dali jednoj političkoj opciji, to se ne bi dogodilo. A što, onda, što je onda recept, što je ona rješenje? Pa da izabereš svog predstavnika koji će se pokušat, makar pokušat, izbori za to. A kome se taj uh, predstavnik priklanja? Evo, ulaziš u sabor, dobio si izbore, uh, može se desiti napeta situacija da je li tako osam manjinskih zastupnica, osam manjinskih zastupnika, ti si jedan od njih, odlučuju o tome ko će uh, složiti hrvatsku vladu. Kome se ti pri priklanjaš? I desnoj... Stv. Ja mogu reći jedino u ovom momentu kome se ne priklanjam. Ne priklanjam se političkoj opciji koja je ekstremna, koja je isključiva, koja ne, ne njeguje i ne poštuje ljudska prava i prava nacionalnih manjina, koja psije neku netrpeljivost. To je politička opcija koj s kojom ja ne bi mogao i ne bi htio i mi ne bi mogli, dakle, kao zajednica surađivati s takvim političkim opcijama. Dakle, to je jedno hipotetsko pitanje i kao što vidiš aktualnu situaciju, mnogo je nejasnoća trenutno. Mi ne znamo niti tko će biti kandidati na izborima, mi ne znamo niti tko su kandidati za premijera, niti tko može biti kandidat za premijera i što će se sve još dogoditi. Prema tome, ja ne mogu niti decidirano odgovoriti na ovo pitanje. Da se može desiti da se ponište izbori i to je moguće. Pa evo Ustavni sud je zaprijetio i time. Ja mislim da se ne mogu poništiti rezultati izbora jedno se može desiti da se prije izbora da Ustavni sud kaže izbori neće biti 17. 4. već će biti ne znam 17. 5. sad bez veze govorim jer dakle nezamislivo je da se izbori odvide da su onda ponište rezultate to uvodi u jednu veliku krizu i nestabilnost ajmo sad analizirati što se time dobiva dakle presnik koji je trenutno Zoran Milanović ostaje tu gdje jest Dakle, njegova smjena isključivo može doći do kada bi dvotrećinska većina u Saboru idla, znamo da je i Sabor raspušten. Međutim, ponovno je on taj koji bira novi datum izbora, on je opet tu gdje jest, ne bi vjerojatno odstupio svojih stajališta, nastavio bi rad kampanju kako je radi i sad. Transformacija na mislim da to nije realna opcija je da je to više bila onako jedna batina koja je Ustavni sud zaprijetio, ne bi li smirio političke prilike koje doista jesu poprilično nejasne jer, gledajte, predsjednik države, je institucija sam po sebi. To je ono što ljudi ne razumiju. Dakle, predsjednik države je kao i Sabor, kao i vlada. Sad na stranu što je to pojedinac, što je to jedna osoba. Ali on je faktor stabilnosti posebno u vremenima izbora. Posebno ovim prilaznim, tranzicijskim razdobljima, kad mi nemamo, kad si gdje je vlada u teničkom mandatu, kad je Sabor raspušten, postoji jedna predsjednik države koji upravo i raspisuje izbore. I sad taj predsjednik države se kandidira na izborima, i mislim da bi tu sve bilo čisto kada bi on rekao, ok, ja dajem ostavku, idem na izbore. Dakle, to bi sve bilo po, po, po propisima i po zakonu, ali ova situacija u kojoj iz pozicije predsjednika ide na izbore, sad još uvijek nije kandidat, postoji mogućnost za ovih zadnjih 6-7 dana i to napravi da da ostavku pa bude kandidat, ali on sudjeluje u kampanji. U kampanji u kojoj je na neki način i meni protukandidat, jer svaki glas koji ode za njega od Bošnjaka je glasku ja nisam dobio. Prema tome, a naravno da njegovi resursi e, e, i njegov položaj ne mjerili u odnosu na moj. Prema tome, to je još jedna neravnopravna borba a, i, i u odnosu političkih stranaka i svih nas koji sudjelujemo u ovom izbornom procesu. Zapravo, šta, pravo pitanje, jer ja kad sad razmišljam, mi smo imali Šemsu Tankovića, saborskog zastupnika, ispred stranke Demokratske akcije Hrvatske, koji je išao s hdz -om. Šta više je njegov glas tada, a, 76. i taj glas je bio presudio da HDZ a, dobije vladu. Koliko se ja sjećam, mislim da ja se dobro sjećam. A, nakon toga dolazi Neđad Hođić koji ulazi u vladu kao dio SDP-ove koalicije. Tako da su, su bošnjaci pokazali da mogu i sa, i sa ljevim i sa desnim. Mislim da je pravo pitanje u biti šta je crvena linija. Šta je ta tvoja neka crvena linija e, ispod koje ne želiš ići. Ne možeš ići. U Hrvatskoj se ne negira srebrnica, recimo, kao što se to negira u u Srbiji. Ne slavi se Ratko Mladić, Karadžić, ali postoji neka postoji neka crvena, crvena linija. Koja je to? Hledajte, ono što opterećuje, mislim opterećuje, što puno uvjetuje, diktira, da tako kažem, kontekst i tempo e, za bošnjake i Hrvatskoj je situacija u Bosni i Hercegovini. Kao što, kao što si sam rekao, hvala Bogu Hrvatskoj, mi nemamo ekstremnih političkih opcija koje su antiustavne, koje su antidemokratske, koje propagiraju nekakvu možda islamofobiju, koje ima tu i tamo ljudi sa desnog spektra koji kažu, eto, trebalo bi dokinuti pravo nacionalnim, ali to sve ostane na bazi retorike. Zvini jedna mala digresija, na putu za... Zagreb, prolazim kroz Gradišnu i vidim Gradišku i vidim Četnika. Četnik prolazi s cestu. Čića, Četnik. U Hrvatskoj je bilo kako um, znakovlje Ustaško zabranjeno. A već na, na toj razini vidimo da je ovo ekstremno uklonjeno, da nije dozvoljeno. A, I ne samo što nije dozvoljeno, već nikad nije naišlo na podršku u javnosti dakle sve političke opcije koje su bile radikalne ekstremne najviše su dobacile do dva mandata u saboru međutim već idući mandat su ostale na nuli pa na tome znači hrvatska javnost građani republike hrvatske s kojima mi živimo radimo i djelujemo ne podržavaju takve oblike politike i to je ono što, što mene raduje i zbog čega mi je, čega mi je e, drago međutim kao što sam rekao dakle prilike u bosni i hercegovini koje su dinamične koje već sutra mogu, dakle, postati još dinamičnije u pozitivnom ili negativnom smjeru, puno onda a, uvjetuju nama jer je važno kako se onda i Hrvatska odnosi prema tim prilikama u Bosni i Hercegovini. Recimo Milorad Odik, separatizam i tome slično, nije isto ako Hrvatska vlada to podržava ili ne podržava. Ili ako podržava, kako podržava i ako ne podržava, kako ne podržava. Dakle, koji su ti konkretni koraci? Puno je tu o, stvari i mislim kad, kad, pričamo o svim nacionalnim manjinama Hrvatskoj. Kod Bošnjaka je trenutno situacija najnesređenija. Puno je otvorenih pitanja. Puno je ako, možda i kako. Prema tome, taj mandat idući u Hrvatskom saboru će biti poprilično izazovan. Nosit će sa sobom veliko breme, veliku odgovornost, toga smo svjesni. Dobro je što smo se ekipirali, što, što je tu više ljudi koji mogu intelektualno promišljati, koji mogu donijeti, kao što smo sad već vidjeli, zrele odluke. Jer, pazite, predizborno vrijeme, tad je najteže donositi racionalne odluke. Zašto? Jer su uključene i emocije i interes. To je ono udar na mješavinu. Jako teško je bilo, pa evo, recimo, kada pričamo o gospodinu Meškiću, ja, ja, njemu, ja često to kažem, svaka mu čast kada je on napravio ovo što je napravio jer uh, mi smo bili u nekakvoj sličnoj situaciji, dakle trebalo je zauzdat taj svoj ego, to sve unutarnje, da sjedemo, da razvojamo, da dogovorimo, da izađemo s tim u javnost. Ali još važnije da se toga držimo i danas. Da se toga držimo ako Bog da izvući 5, 10 ili 15 ili 20 godina. Ja sam rekao da je dakle, to je jedna zrelost koja je rijetka na, na sceni. Da bi mudrost trebala ići godinama, ali da se pokazuje da se godinama, nažalost, kod bošnjaka često samo obrnuto, samo se raste, raste taj ego. Imaš, ima jedna stvar, mi je isto interesantna, ovaj, mi smo ono, često smo ovaj, sređivali kao vanjski saradnik stavac i slao svoje tekstove ranije, jel? Um, još kao student jel? O, proteklih deset godina. Međutim, ovaj, pa, dosta ljudi mi je ono, reklo kao Armin se susreo sa, sa Dinom Korakovićem. Pazi, ja, ja, ovaj, ti to znaš, ja sa Dinom Koronkovićem, ono, i tekstove koje pišem, ovaj, um, ne mislim sjajno o njemu, ni jel? Međutim, ja tvoj, tvoj sastank, sastanak, sa Dinom Koronkovićem nisam vidio kao problem. Ja sam to vidio kao um, bošnjaka u Hrvatskoj koji se sastao sa ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Ja sam u jednom intervju rekao isto da, da ovaj, ja uh, sam legalist i poštujem institucije uh, Bosne i Hercegovine, bez obzira što ja mislio o predsjedniku Naroda i Pravde, Dini Konakoviću, ja poštujem ministra vanjskih poslova, ja poštujem tu instituciju. Jel? Ali bilo je tih priča, ovaj, ono, armije nešto, da ne kažem sad šta, ovaj, zbog uh, tog su se zaznijem Konakovića. Ti si u svom pitanju dao i odgovor. Ba ja, ja. Dakle, uh, ja predstavljam jednu manjinsku zajednicu. Manjinsku zajednicu koja je heterogena po svemu. Izvini, znači ovo je u biti pitanje, sad smo definirali malo prije odnos prema hrvatskoj politici, šta je to odnos prema a, politici u Bosni, Bosni i Hercegovini? Izvini, da, dakle, preko, prevo, recimo, primjer je Dino Konaković. Dakle, mi nemamo, mi nismo dio ovdje političke stranke. Niti manjinske, niti većinske. E, ja predstavljam manjinsku zajednicu u Hrvatskoj. Ja ne mogu, ne smijem. I to bi bilo samoubilačka misija. Svoje lične preferencije koje ja imam u političkom smislu, prema bilo kome, stavljati kao preferencije moje zajednice. Što to znači? Danas je ministar gospodin Konaković. Sutra će to biti neko drugi. U prošlom mandatu je bila gospođa Turković. Dakle, pa mi smo osuđeni da surađujemo sa ministrom vanjskih poslova, pa čak i ako nije Bošnjak. Evo uzmimo situaciju da to nije Bošnjak. Pa tu je ambasada Bosne i Hercegovine. Tu je ambasadorica Bosne i Hercegovine. Mi gotovo svakodnevno surađujemo pod određenim pitanjima. Mi to ne možemo izbjeći. Dakle, ja bih sad trebao reći, ne, ja se neću sastati sa ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, jer se on meni ne sviđa zato što je u SDP, u SDA, u DF, u NIP-u i što ja znam. Dakle, svakome ko razumije procese koje razumiju u svakome racionalnom će biti jasno. Ono što mi nastojimo prema svima biti jednaki. Dakle, mi smo na jučerašnjoj preskonferenciji na IFTA koji smo organizirali poslali pozive svim probošnjačkim političkim strankama u Bosni i Hercegovini. Svima, bez iznimke. E sad, razlika je bila sljedeća. Dakle, gospodin Zedbegović se kulturno ispričao da nije u mogućnosti doći. Gospodin Konaković je došao, bio je u Briselu, došao je u Zajer, bio je na Iftaru, nije bio na preskonferenciji, ostali se nisu pojavili. Mi ne ulazimo sad u razloge zašto, kako, razumijemo se, i da je Ramazani. Begović je poslao dakle, da ne može doći, ostali nisu ni poslali ni... Ni, ni nisu, ali uh, ono što želim reći, dakle, opet se vraćam na ono dijelo. Uh, mi surađujemo u podrađenim pitanjima, ja sam po izboru nove vlasti u Bosti i dakle, novom članu predsjedništva. Ministrom vanjskih poslova sam pokušao preko naše ambasade utjeca da se određena pitanja stave na agendu. Hvala Bogu, ljudi koji rade ovdje u ambasadi Bosne i Hercegovine su imali razumijevanja za to. Pa smo upriličili sastanke ovdje u Zajrevu, prije svega, to je još bilo na početku rada nove, nove vlade u Bosni i Hercegovini. Pokušali smo im objasniti naše prilike u jednostavnim crtama. Pokušali smo objasniti to da svaki drugi bošnjak u Hrvatskoj nema pravo glasa jer je upisan kao musliman, što nije priznata nacionalna manjina. Da ljudi koji imaju dvojno državljanstvo, recimo koji žive u krajini, ne mogu glasati jer opet nisu izrašnjeni kao bošnjaci. I ti su problemi ne samo nas kao bošnjaka u Hrvatskoj, već i Bosne i Hercegovine kao države. Jer to su i njeni državljani. To su ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, ali ne mogu konzumirati pravo koje imaju u Hrvatskoj zato što ih neko u biračkom popisu ne vodi onako kako bi trebao. Ja mislim da to nije pitanje nikakve stranke, nikakvog pojedinca. To je državno pitanje. I onda se mora rješavati na takvom nivou. Ako mi biramo, s kime ćemo se sastati? Po principu, ovaj mi se sviđa, ovaj mi se ne sviđa, ovog volim, ovog ne volim, ovaj, OSDA, ovaj je u SDA, ovaj u NIP-u, sad ću s ovim, sad ću s onim. To, to, to nije radi, nije, to nema veze s politikom onda. E, recimo, zahvalan sam SDA je isto bila jedina politička stranka koja nam je pomogla u kampanji za popisano ništa. Dakle, ja uvijek realno govorim, objektivna stvar, trenutno se za naša pitanja zanima ministar Konaković. Sutra će se možda zanimati, ne znam, Semir Efendić, Nermin Ogrešević, Nermin Nikšić. Dakle, stvari su dinamične, mijenjaju se, ali mi smo ovdje manjina. Dakle, ljudi u Hrvatskoj koji žive ovdje su heterogeni. Heterogeni po svome, možda da tako kažem, religijskom statusu. Na šta mislim? Koliko konzumiraju vjeru, a koliko ne. Po svojim političkim uvjerenjima, po mjestima iz kojih dolaze, po mjestima u kojima žive. Dakle, nije danas isto biti bošnjak u Gunji i biti bošnjak, recimo, u Poreću. recite mi, ovaj, što se tiče, to je bivše stranke, ali možemo tako reći, ti si izrastao iz e, stranke demokratske akcije Hrvatske. Bio si generalni sekretar, to je bilo... I preuzeo si to stranku, jednom trenutku bi si predsjednik, međutim to je poništeno na Upravnom sudu. Jesi li u kontaktu sa, sa svojim bivšim kolegom, starijim kolegom, Mirsadom Srebrnikovićom? Nisam. Ja. Reci mi ovaj, što se tiče općenito, meni se čini da a, mislim da ćeš ti to ovaj, potvrditi, da uopće pošnjaci u hrvatskim prilikama ima potrebe da se organiziraju kroz, kroz, stranački, stranački život. Da je to dovoljno da se radi kroz udruženja nezavisne kandidate. Evo, objasni koji je taj princip. Dakle, kad pričamo o strankama Hrvatskoj, tu je SDA Hrvatske imala jedina šansu da ostane politička stranka Bošnjaka. Sve drugo je osuđeno ne uspije. Zašto to kaže? Dakle, SDA je počela još 90. godina, ima nekretninu u vlasništvu koja je daje redovne prihode i omogućava joj nekakav politički rad. Imala je u dva navrata, 2003. i 2007. saborskog zastupnika, koji je bio dio parlamentarne većine, Imala je županijske vješnike, općinske vijećnike, gradske vijećnike na svim razinama i tako dalje. Izvini, ta struktura je sad većinom... Evo sad idem kam na tome gdje je sad. A, I to, i toga, toga odavno nema. Toga nema zadnjih 14-15 godina. To se raspalo. Raspalo se o nekakvim ličnim animozitetima, ko će dobiti više, ko će dobiti manje i tako dalje. To je završena priča. Dakle, vi više političkih stranaka, kad pričamo o bošnjacima, u Hrvatskoj nemamo. Imamo ne, na papiru... Bila je i bošnjačka demokratska stranka, neđe da hođića, i ona ne postoji. Tako je. I bila je još stranka i bošnjaka i Siska i tome slično. Ovo što danas postoji, to je samo na papiru. Dakle, da se SDA Hrvatske osniva sad ponovno, evo danas, ona ne bi mogla skupiti stotinu ljudi na jedno mjesto da se osnoje. Koliko zakon nalaže. To znam i jer trenutno pokušavaju skupiti sto potpisa za svog kandidata i ne mogu to napraviti jer im ljudi to ne žele potpisati. Dakle, to je pokazatelj da, da te nema, da si gotov. Onako, još te malo koprcaš, samo si na papiru tu, ali nemate. te. će sakupiti. Pa neće ja ulaziti u to, sakupit ćemo neko drugi kome je u interesu da se on kandidira. Ali to je pokazatelj, dakle, gdje si. Dobro, znači, u biti ovaj, vidim da si oprezan. Ali s obzirom na to da se bošnjaci nalaze pred ulazak u Sabor, da je to izvjesno svaka moguća kandida, kandida, protukandidatura je izvjesno da je u biti neka vrsta ubačenog, ubačenog dakle, elementa. Ja sam dobio informaciju, ali ja sam dobio informaciju, ne, neću ništa oko toga kalkulirati, ne možemo ljudi optuživati ovaj, bez dokaza naravno međutim ja sam dobio informaciju da si ti ovaj uh, bio vrlo otvoren i prema svoj bivšoj stranci uh, da nije bilo nekih konkretnih dogovora ali da si bio vrlo vrlo ovaj, otvoren i blagonaklon u ovom duhu u bošnjaci zajedno jel ali da nisi s druge strane imao razumijevanja gledaj prva stvar, da... mislim ovako da... dvije su stvari prva stvar je ovo što si rekao danas je 24 dana do izbora. A sad mi reći ovo, zamisli da nemaš cure i dođeš kući roditeljima i kažeš ja se za 24 dana ženim. Oni te gledaju. To je ovo. Ti, dva... Ti ćeš danas, i ako ni danas je to neće togod, to će se možda idući tjedan. Znači, bit će manje od toga, bit će 20 dana. Ti 20 dana prije ženitbe nemaš cure, a kažeš ja se ženim. To je ovo. Znači, čovjek se kandidira na izborima za sabor, da ga niko ne zna. Da postoji. Da radi. Da djeluje. Dakle. Ja da nisam predsjednik vijeća, da nisam na izborima za, za ovo vijeće, prošao kako sam prošao, ja danas ne bi bio kandidat. Koliko si u Zagrebu skupio? Rekordni broj glasova. 590. E ja sad vidi ovo. To je rekordni broj glasova. Dakle. Ja da nisam bio prvi među svojih 25 ljudi. Iako smo mi pobjedili svih svi 25 mandata. Opet bi se otvorilo pitanje ako je recimo neki moj kolega dobio više od mene, onda je bi bilo, ha, možda on bolji kandidat od Arbin. Opet bi to bila mistifikacija. Ali ne. Dakle, ja imam legitimitet, imam uporište, imam kredibilitet. I na kraju krajeva imam zajednicu koja stoji za mene. To je bit, najbitnije. E, za kraj. Dakle, bez obzira sad na trenutočno stanje Stranke demokratske akcije Hrvatske, činjenica je da je jedan krak buđenja bošnjaka u demokraciji išao iz zagreba jel često to neki navode kao sporno mjesto ja ne vidim to kao sporno mjesto zagreb je bio uh, kao što uh, u sloveniji je uh, demokratsko društvo raslo puno brže od ostatka jugoslavije pa onda zagreb pa onda svi ovdje, ovdje je bila jedna devedesetih atmosfera koja se nije mogla ostvariti u sarajevu i bili su uvjeti da jedan krak te inicijative za stvaranje demokratske stranke u Bosni i Hercegovini, koja se zove SDA, krene iz Zagreba. Jel? Šta, da li postoji danas u, tisuće dvadeset 2024. godini uloga koju ćeš ti moći sljedeće četiri godine vršiti, a koja bi mogla unaprijediti ukupne odnose Bošnjaka i Hrvata Uh, Bosne i Hercegovine i Republike, Republike Hrvatske. Da li mogu iz Hrvatske doći neki impulsi modernizma, da tako kažem, ko što su to 80-ih dolazili u Zagreba, u, uh, u Sarajevu, pojavom Zagrebačke džamije. Da li imaju znači, bošnjaci u Hrvatskoj još uvijek taj kapacitet koji su imali nekada, da značajno utječu na ono što se događa i politički, i kulturno i društveno u Bosni i Hercegovini? Pa, ima jedna izreka koja, koja mi se sviđa i koju pamtim, kaže svaki put u svijet vodi preko komšinog praga. Ima nešto mudro u tome i ja sam siguran da mi ulaskom u Hrvatski sabor možemo, da to nije foskula, da možemo biti taj most saradnje. Jer kao što si sam rekao, pokazali smo to u protekli tri desetljeća, da je to moguće i tekako. I pazite, vi ovdje onda dobivate šta? Dobivate bošnjaka, jedinog bošnjaka u Europskoj uniji koji je zadužen, kojemu je obaveza, koji se financira da bi radio šta? Očuvanje bošnjačkog nacionalnog identiteta i afirmaciju. Evo, najšte mi sličan primjer, toga nema u Bosni i Hercegovini. Vi bi dođete sutra u kantonalnu vladu ili u vladu federacije ili bilo koju drugu i tražite i sredstva za očuvanje bošničkog šta će se dogoditi? Već vam, vi ste radikal, vi ste fundamentalisti. Ili bilo koji drugi nacionalni identitet, be, bez iznimke. Dakle, mi smo ovdje zaduženi za to. Naravno, da taj krug ne, ne poznaje granice, on nadilazi granice Hrvatske. Jer Nerkes Smajlagić nije on obilježen ono granicama. Safetbek Bašagić nije on obilježen granicama. Dakle, njihova dijela ne poznaju granice. Na tome to se prelijeva. Kad se prelijeva u kulturi i umjetnosti, onda se neizostavno prelijeva i u politici. Neizostavno. Ali, da bi do toga došli, mi danas, pa mi danas smo zastupljeni u Hrvatskoj, i znanosti, i umjetnosti, i školstvo, obrazovanje, sve, ali nema nas politički. To nema koje reći. Evo, pogledajte što se desi prije dva dana, aktualni interesni lobi u Hrvatskom saboru koji bi trebao predstaviti bošnjake, kaže na jednoj televiziji da je procentualno u domovinskom ratu više poginulih pripadnika, iako to tako ne treba, ovaj tumač ne treba doprinos svediti svoditi na broj, da je procentualno više poginulo pripadnik Albanske nacionalne manje nego bošnjačke. I sad što se dešava? Vi nemate prigodu da odgovorite na to jer niste na mjestima odlučivanja. Jer mi imamo svoj doprinos, mi se nemamo čega sramiti ali mi moramo doći u mogućnost da to komuniciramo javnosti, da to ljudi znaju. Meni je želja, to sam govorio jučer na preskonferenciji, jedna od tački mojeg programa je status branitelja, ali ne materialni status, jer on je riješen kroz ministarstvo branitelja, kao što je riješen i status drugih branitelja koji nisu bošnjaci, već ono je društveni status. Status da ljudi u Hrvatskoj znaju tko je Salih Horemović, tko je Fahrudin Jašarević, tko su bili ti ljudi, tko je Šefik Pezerović i tome slično. E to je moja zadaća, to će biti moja uloga i to se mora komunicirati javnost. Samo da napomenemo, to su ljudi koji su dali značajan doprinos u odbrani Hrvatske od agresije. Tako je. I to moraju, to želim da svi znaju Hrvatskoj. Ništa, Armine, hvala ti na ovom ovaj, gost, gostovanju. Što se tiče ovaj, Armina Hođića a, i nas svih, ovo je jedna uh, poruka prije svega šta se događa sa nama uh, koji smo često sami sebe kudimo koliko smo razjedinjeni. Šta se događa kad evo, dva mlada bošnjaka poput Bermina Meškića i Jarmina Hođića um, nadiđu svoje animozitete, svoja nekadašnja rivalstva, nadiđu svoje mm, egoizme svih imamo, ali onih nadiđu i onda se događa doslovno čudo. Čudo, dakle, zajedništva. Armine, ja ti želim svaki uspjeh na, na ovim izborima. eto, da, i da, da, ostanete zajedno, zajedno i nakon tih izbora. Hoćemo, hvala. Hvala ti na gostovanje. Hvala